Generale, evo 30 godina kasnije, koliko su svježa sjećanja kad ste 5. ujutro bili vojni? Najprije svim obiteljima poručujem nestalih, svim hrvatskih braniteljima čestitam dan domovinske zahvalnosti, dan pobjede, dan oružanih snaga, dan branitelja. Svježa kao da je bilo to jučer. Ja imam sliku i sada kad sam popio se na Kninsku tvrđavu, bilo nas je 7. General Korad, njegova bratnja, general Debilja. Ja sam klekao na zemlju, poljubio hrvatsku zemlju i rasplakao se. Kao da je bilo jučer. Presretan sam. Evo, sve temelje koje je udarili tada, oni koji su nas vodili, a to su dva hrvatska velikana, Franjo Tuđman i Gojko Šušak. Kad vidite ovo što imamo danas, Šušak je potpisao 29.11. sa hrvatskim najvećim prijateljom, ministrom obrane Sjedinjenih Američkih Država, Williamom Perryjem, sporazum o vojnoj suradnji vojske Sjedinjenih Američkih Država i vojske Republike Hrvatske. I danas imamo, ja se usudim reći, najvećeg prijatelja predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa. Ja mislim da su naši političari sve karte udarili na Bajdena i njegovu administraciju i njegovu stranku i da su pogriješili. Ali ima tu još dosta ljudi. Trump je naš saveznik i najveći prijatelj i držimo se njega. Sve ostali europski političari, častim, ja ih poštujem, ali nikakav njihov sporazum nije uspio. Kad su Amerikanci stavili šapu, rekli su nema više sukoba između armije Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća obrane, potpisan je Washingtonski sporazum. Washingtonski sporazum je temelj Splitske deklaracije. Nije sporazum, nego deklaracija. Deklaracija se poziva na Washingtonski sporazum. Iza toga je potpisan Dejtonski sporazum i hvala dragom Bogu zaustavljeni sukobi, nije bilo više rata. Imamo slobodnu i nezavisnu Hrvatsku državu i citirat ću predsjednika na Kninskoj tvrđavi kad je poljubio zastavu. Ja sam ga vozio odavde do gore, imam fotografije i silazili smo. On je rekao, zastava ovdje znači dovršenje dijela uspostave slobodne i nezavisne Hrvatske države. Dobro. Zanima me još vaše mišljenje. Predsjednik Republike šalje svog izaslanika Marekovića danas. Je li predsjednik trebao sjediti i držati govor na 30 ljudi? Ja ne ulazim u potpuno što je bilo sa predsjednikom Republike. On je bio na trgu na polaganju vijenaca i to što ima neke sastanke još dogovorene ili izvanredna situacija je takva kakva je, to nemate pravo propitivati gdje je predsjednik, što je bio spriječen i njegov izaslanik, ništa tu nema spor. Idemo dalje. Super, Hvala vama.